Dragi maturanti, želim vam puno sreće u životu, ostanite onako pozitivni kao što ste i bili za vrijeme svog školovanja. Završili ste i završavate gimnaziju bez jedne mrlje, ja bih to tako rekao, na čast i ponos nas profesora koji su vas odgajali, učili, na čast i ponos vaših roditelja, ali i našega grada. Sutra vas čeka neko novo vrijeme, vjerojatno okrutnije, dragi roditelji, poruka vama, čuvajte svoju djecu, razgovarajte s njima, dolazi vrijeme upisa na fakultete. Ja se nadam da će odabrati pravi fakultet, prave studije i ne biti na zavodu za zapošljavanje. Dakle, ne školovati se za zanimanja od kojih ćete možda raditi neke poslove koji vam nisu primjereni i koji nisu karakteristični vašim znanjima. Dragi roditelji, dragi odrasli, dragi poslodavci koji sutra čekate u životu, otvorite im širom vrata. Ovo je bogatstvo, od njih ćemo imati višestruku korist. A sutra i vi, dragi učenici, kad završite, budite i vi dobri djelatnici, budite dobri ljudi kao što ste bili u Širokobriješkoj gimnaziji. Ja vas skupa sve pozdravljam ispred gimnazije Fra Dominika Mandića, ispred svih profesora i njenih djelatnika. Živjeli! Sada vam reći, mladi ste, fini ste, to nema dvojbe, vidim, sve je to sređeno na visokoj razini. Vi ste večeras ovdje i naš ponos, a ujedno ste i naša nada da ćete u životu znati odgovoriti na izazove svoje osobne i na izazove ovoga kraja i grada, a svakako i naroda koji živi u ovoj državi u kojoj mi živimo. Znamo svi da nije stanje baš obećavajuće, ali ja sam uvjeren da ćete vi i mi zajedno kroz vrijeme koje nam dolazi uključiti se maksimalno u društvene tokove i odgovoriti na svake izazove, a ja vam tvrdim da će ih biti i zato treba glavu gore i svi zajedno uključiti se i odgovoriti na sve te moguće probleme koje nosi vrijeme. Hvala Isus i Marija. Srce mi treperi, iako neki hoće dokazati da srca nemam. Dragi moji učenici, dragi maturanti, posebno pozdravljam vas i vaše obitelji. Pozdravljam i ovdje uvažene kolege nastavnike, te upravu škole i grada. Pridružujem se svim čestitkama i vašoj radosti i slavi. I upravo zbog ovog svečanog dana i čina, kada proslavljate svoju maturu, zrelost, kada ste dospjeli jednom od ciljeva svoga života, želim da ovaj govor ne bude dio samo protokola, jer govori tome ne služe. Govori su način i sredstvo uozbiljenja važnog trenutka života, kao što je vaš danas. Iako pred vama stoje još vaši maturalni ispiti, mi evo sada već anticipiramo slavlje jer ste se pokazali sposobnima, što je jedno od značenja pridjeva maturus, da ste zreli, sposobni, dorasli zadaćama koje su pred vama. S vama sam ovdje u ime našeg samostana i u ime svih vaših vjeroučitelja koji su vas sve ove godine pratili, vaših svećenika, časnih sestara i svih onih koji su vam dobro u životu donijeli, a posebno u svoje ime, jer na drago sjećanje i uspomenu mi ostajete kao moja prva generacija. Prenosim pozdrave i čestitke starih fratara koji se s posebnom brigom zanimaju o vama, a ja sam im samo smjelo rekao da nas čeka sigurna budućnost, da je naša budućnost u sigurnim rukama. I tekako sigurna budućnost je onome tko bitak svog postojanja ostvaruje u svjetlu Božjega stvaranja. To znači, dragi maturante i maturantice, da se ne razlukuješ od drugih ljudi, tvoj život, kao i život bližnjega, Božji dar.
svjesnost da smo od Boga proistekli i dovešće nas na koncu naših života u blaženoj smrti, u krilo i zagrljaj nebeskoga Oca. Uvijek se mi pitamo tko smo i odakle smo. Budi, dragi maturante, dragi brate, draga maturantice, draga sestro, budi Boži stvor i budi od Boga. Tako se i ponašaj i živi i tvoj cilj bit će Bog. Isto tako, dragi maturanti, što vam već rekoh, to opet i ponavljam, ne zaboravite svoje obitelji, poštujte svoje roditelje, budite primjer braći i sestrama. Čuvajte i ljubite posebno svoj zavičaj. Uvijek svjesni tko ste i odakle ste i ovdje na zemlji. Neka vaše zemaljsko porijeklo i obiteljsko i zavičajno ne bude prepreka u vašim daljim životima, nego to učinite svojom velikom prednošću. S ponosom pronosite glas o svome zavičaju, jer onaj tko zna odakle je, zna i kamo želi, te će tamo i prispjeti. Božji dar si kako svojoj obitelji, tako i svojoj župnoj zajednici i društvenoj zajednici. Tvoj život je Božji dar, a tvoja pamet je dokaz da se sve u ovom životu ne može kupiti. Novac koji ćete stjecati svojim radom može vam život učiniti lakšim, ali ne i dužim. Budite pošteni i darežljivi, ne gubite duše. Ostajte dosljedni svojim riječima i obećanjima i tako ćete učiniti svoj korak hrabrim i vrijednim poštovanja. Prema tome, dragi moji učenici i učenice, maturanti i maturantice, budite čvrsti, nepokolebljivi, uvijek napredujte u djelu i ljudskom i gospodnjem, svjesni da vaš trud nije uzaludan. Neka vas čuva i blagoslovi svemogući Bog i prati zagovor naše nebeske majke, zaštitnice, širokoprijaške Gospode. Molim ravnatelja Bošnjaka da proglasi učenika generacije i uruči mu prigodan dar, a nakon toga i učenika generacije da nam se kratko obrati. Učenik generacije 62. naraštaja maturanata Širokobriješke gimnazije je Ivan Martinović. Ja najprije htio vas sve pozdraviti, sve vas, poštovani profesori, dragi roditelji, kolege maturanti, prijatelji i svi oni koji ste evo, vašim prisustvom, koji ćete vašim prisustvom uveličati ovu našu maturalnu zabavu. Posebna mi je čast što se večeras mogu vam obratiti s mjesta učenika generacije i samo bih se kratko htio zahvaliti svim onima koji su barem djelomično doprinijeli tomu. Hvala najprije dragom Bogu što mi je dao tu neku sposobnost i sve uvjete koji su potrebni da tu sposobnost ispunim. Nadalje, hvala mojim roditeljima, mojim sestrama. Oni su me naučili svemu u životu i bili su potpora uvijek. I za sve moje obaveze su imali razumijevanje i hvala vam. Hvala i vama, dragi profesori, svemu što ste me naučili za ove 4 godine mog školovanja. Hvala vam na ukazanom povjerenju. Smatram da ovo nije samo trenutna nagrada, nego i neka obveza za budućnost i da ću to vaše povjerenje ispuniti. Posebno se želio zahvaliti svom razredniku Damiru Draškiću. Ne znam gdje je on sad. Svemu što nas je naučio moj razred i mene tijekom ove 4 godine našeg druženja, puno više životnih lekcija nego lekcija iz njemačkog. I hvala vam na tome. Meni je bilo zadovoljstvo.
htio bi se zahvaliti svim svojim prijateljima, posebno prijateljima iz razreda. Smatram da ste jednim velikim dijelom zaslužni za ovaj moj uspjeh. Želim vam da budete ustrajni u ispunjenju svega onoga što želite postići u životu. Smatram da se trud, rad i odricanje uvijek isplati i samo budete ustrajni. I svi snovi, nemam prevelikog snova za sna za pravog entuzijasta. I samo još želim da ova maturalna zabava bude takva da ćemo joj se sjećati čitav život. Hvala vam. Poštovani profesori, vjeroučitelji, roditelji i cijenjeni gosti. Srdačno vas pozdravljamo i zahvaljujemo vam što ste večeras s nama. Ispratili ste i odgojili mnoge generacije i spremili za život mnoge mlade ljude. Stoga znate kako ova večer ide. Uvijek isto vrijeme i isto mjesto. Svečane haljine i odijelo. Slični pozdravi i govori. Ali uvijek neki novi ljudi. Upravo večeras novi ljudi stoje pred vama. S jednom jedinom namjerom. Da vam zahvale. U prvom redu, poštovani profesori, želimo se zahvaliti vama, koji ste nas pod vodstvom ravnatelja gospodina Miroslava Bošnjaka strpljivo podučavali i odgajali, te nam pružili zavidno obrazovanje i znanje na raznim područjima. Hvala vam i na nevjerojatnoj količini strpljenja i razumijevanja i nadamo se da vas nismo razočarali, ni kao učenici, a pogotovo ne kao ljudi. Učili ste nas da ne bježimo od izazova i da učimo jedni od drugih, a da nam vlastite greške budu poticaj za napredak. Zato vam hvala. Međutim, dragi profesori, koliko god dugujemo vama, našim roditeljima dugujemo mnogo više. Želimo se zahvaliti njima, koji su bili kao svjetionik i svijetli nam put tijekom ove 4 godine, a taj put često je bio maglovit, trnovit i strm. Hvala vam za svaki korak koji ste činili s nama i za nas, za sav vaš trud i znoj. Pokazali ste nam što trebamo činiti od naših prvih dana, dok smo bili maleni i nespretni, pa sve do danas, kada prelazimo u svijet odraslih i smatramo se zrelim i odgovornim osobama. S vama smo naučili što znači boriti se, voljeti, sebe ostvarivati. Hvala vam na strpljenju, na suzama, na radosti i ljubavi koju ste pokazali. Večeras smo ovdje pred vama kao odrasli ljudi, kao 62. generacija maturanata gimnazije Fra Dominika Mandića. Opraštamo se od svojih profesora i kolega, uvjereni da ćemo jedni drugima ostati u lijepom sjećanju. Još jednom veliko hvala vašim maturantima.